Veselo je bilo proteklih nekoliko dana na Mljetu gdje se održavao festival za djecu. Imali su mogućnost sudjelovati na dramskim radionicama i učiti u zabavu, a njihovi dojmovi dovoljno govore o uspjehu ovog projekta. Naučio sam žonglirati i jako mi je fora. Super je na radionicama i najviše mi se sviđa ova predstava što će biti i što će biti zabavno, žonglera, muzika i dizanje utega i svašta. Ja se vraćam sljedeće godine, meni je bilo jako zabavno. Meni je bilo odlično na dramskoj školi i doći iduće godine. Meni je bilo jako lijepo smo se zabavili, puno toga naučili i naravno da će doći iduće godine. Najmlađima je posebno bila važna predstava u kojoj su sudjelovali i oni, Babin cirkus. Važnu ulogu na festivalu imao je i poznati hrvatski kazališni redatelj i iskusni dramski pedagog Mario Kovač, koji je preuzeo ulogu voditelja. Redatelju je najbolje kad je predstava gotova, tad je posao završen, a mislim da smo i mi, publika, uživali. Mi, glumci mali i glumice male u radu na predstavi, a publika u završnoj predstavi. Odlučili smo se ove godine raditi cirkus, napravili smo predstavu nazvanu Babin cirkus i djeca su sama osmislila točke, evo, smijeh publike, aplauz, sve se isplatilo. Osim djece i voditelja, zadovoljni su i roditelji. Na početku bi se zahvalio organizatorima ovog prelijepog događaja, zaista je predstava bila predivna i evo, nadamo se da će i dogodne biti, djeca su presretna i zaista veliki, veliki događaj za naš otok. Hvala Nikolina, hvala dragi Mariju i hvala svima koji su pomogli u realizaciji ovog projekta. Dječja radoznalost i entuzijazam naglašene su tijekom 4 intenzivna dana kroz koja su djeca stekle dragocjeno iskustvo i usavršila svoje izvedbene vještine. Glavna poruka ovogodišnjeg festivala je: vidimo se dogodine.